Uf, znali smo da će biti teško, da će biti uzbudljivo, da će biti nervozno, ali ovo ipak je malo nadišlo neka naša očekivanja. Još jednom lijepi pozdrav, naši gledatelji su već sada navikli da imamo jedan dio našeg programa u poluvremenu kojeg pokušavamo nazvati ključan detalj. Ovdje možda budu i ključni detalji. U svakom slučaju, Joško Jeličić je sa nama. Joško, izuzetna nervoza i s jedne i s druge strane, što nije onaj tijek utakmice u kojemu se Hrvatska ugodnije osjeća. Pa tako, vidljivo je da su pogotovo Argentinci, njihov govor tijela energija je bitno drugačija jer su svjesni važnosti ove utakmice. Nije dobro da mi uđemo u njihov mlin jer mislim da smo jako stabilni, kompaktni u sustavu, pogotovo bez lopte. Čak u 6-3-1 dubokoj zoni koju kombiniramo sa visokim izlasima, visokim pritiscima, dovoljno smo strpljivi. Imamo određenih problema u fazi organizacije igre. Teško iznosimo loptu zato što je bro sam. Mislim da bi Luka ili Raketa trebali dolaziti u pomoć u toj organizaciji igre. Subašić mora biti bitno kvalitetniji. Previše nonšalancije, netočnih dodavanja. Dakle, moramo to svesti na minimum. Messi jako dobro blokiran, ali imaju još 9 igrača pored Messi. Vidjet ćemo dvije najzanimljivije situacije iz ovog prvog. Vrlo lijepe naše akcije. Pa ovdje je nesporaz među Rebića i Lovrena. Rebić i Perišić jako dobro se spuštaju da brane te prostore. Međutim, zbog toga smo jako daleko kao izlazimo u tranziciju. Međutim, nisu nam stvorili jednu priliku. S druge strane, Rebić mora biti maksimalno. U sucu. Sudac ga je tamo isključio, ali i tamo je zaslužen, ovdje isto zaslužen, dobio žuti karton, čak i dobro prošao. On je toliko zdrav, međutim nije svjestan svoje snage, svaki njegov duel je na granici kartona, on ide pošteno do kraja. Ovdje kod ove situacije prvi dodir jako loš, on ima hitrinu, ima brzinu, da je prvi dodir bio kvalitetan, otišao bi do kraja. Dobro, za kraj, znači možemo, ali i moramo bolje. Imamo još igrača na klupi koji mogu promijeniti ritam, dakle ono što je bitno, stabilni smo, sveli smo Argentinu da nam praktički u fazi napada nisu ništa napravili sami, samo uz naše dvije pogreške. Dobro, hvala Jošku za sada. Hvala vama, poštovani gledatelji. Samo kratak predah, malo PP-a pa se vraćamo. Dok se sve u Nižnjem Novgorodu ne spremi za nastavak dvoboja Hrvatske i Argentine, idemo vidjeti kako su prošle one prve dvije utakmice. 23. pogodak za Jorisa, ostalo je tih 1-0 za Francusku. Ponavljam, Francuska ide dalje, Peru završava svoj nastup. Polako ćemo se vratiti prema Nižnjem Novgorodu. Par zanimljivosti prije povratka. 0-0 na poluvremenu, to je 10. takav slučaj na ovom svjetskom prvenstvu, s tim da svakako treba dodati da nijedna utakmica za sada nije završila bez pogodaka. Argentinci bez udarca u okvir gola, barem po ovoj nama dostupnoj statistici. U prvom dijelu to je tek treći put da im se dogodilo, 2006. u četvrtfinalu protiv Njemačke i na posljednjem svjetskom prvenstvu u finalu također jasno protiv Njemačke. Evo za sada toliko, vraćamo se u Nižni Novgorod, pred nama nastavak dvoboja Hrvatska-Argentina.